Kiša noćas. Od 3 sata na prozore kucala i noć ispratila. Ulice oprala, zoru dočekala. Samo je jednom malo stala, da bi sunčeva zraka na svijet zasjela i svječica mala. Na to je duga raskoš na svoje boje raspasala taj most što zemlju i nebo spaja. Priča smo jutros o tebi, mama, 9 je ljeta, otkad si otišla među zvijezde sa ovog svijeta, u svjetlost vječnu, i tad je bio kišni dan. Tvoj put i tad je bio dugom obasjan. Ovo jutro duge ima kaplju tuge, ali ju je nadvladala ljubav, sreća, majko draga, koju si nam baštinila. I živi su svi trenuci radosnog života s tobom, slatke anegdote, smijeh i glazba. I iako si na nebu, živa tu si s nama.